Dobar vam večer, počinje emisija Kvara do 6. Na samom početku najavit ćemo premijeru predstave hrvatske drame riječkog HNK Hrvatsko glumište. S nama su autori predstave Oliver Frljić, redatelj, dobro večer. Dobro večer. I Marin Blažević, dramaturg, dobro Dobro večer. večer. Vjerujem da naši gledatelji znaju da ste vi vodeći ljudi riječkog HNK, ali ste ovdje u ulozi dramaturga i redatelja predstave. Pa na samom početku pitaću vas, dakle, u predstavi je se jako puno pisalo, malo se toga zna, pa možda samo ukratko što je predstava trebala biti, što ona nije, što je. Pa, ovaj projekt je trebao biti rađen po tekstu Slobodana Schneidera, Hrvatski Faust, koji od 90. godina, zapravo koji od kako je Hrvatska postala samostalna nije izvođen tu, međutim zbog nesporazuma sa gospodinom Schneiderom i činjenice da je on uvjetovao koliko i kako se treba raditi na ovom tekstu, smo odustali od te suradnje i onda smo se odlučili koncentrirati na ono što je bio naš primarni interes kad smo se odlučivali za Hrvatskog Fausta, a to je Hrvatsko glumište u 90-ima, što su dakle pojedini akteri Hrvatskog glumišta govorili, mislili i radili tijekom 90-ih i predstava je zapravo nastala na tom materijalu, a sve ovo što se paralelno događalo u medijima je zapravo medijska izvedba koja je također bila mišljena kao dio ovoga projekta. Evo, dakle, do jučer, do konferencije za novinare zapravo se ništa nije znalo, jučer se nešto malo otkrilo, evo što nam danas još možete nešto otkriti o predstavi. Prvo što mislim da je važno reći da ova predstava koja je premijeru ima za nekih 5-6 dana nije ono što je preostalo od nekadašnje predstave, znači to je potpuno nova predstava. Taj razlaz sa Schneiderom se dogodio negdje već polovicom 9. mjeseca, negdje tamo oko 17. 18. 9. pa je bilo sasvim dovoljno vremena da krenemo u jedan potpuno novi projekt koji je tematski sigurno blizak onim interesima koje smo imali kad smo još razmišljali o Hrvatskom Faustu, ali riječ je o sasvim novom projektu. Ono što bi se moglo ili trebalo reći o toj predstavi prije nego što publika dođe u kazalište, jest da ona jest dio, treći dio naše trilogije o hrvatskom fašizmu. Prva dva dijela su predstava Bakhe koju smo Oliver i ja radili 2008. godine u Splitu, na Splitskom ljetu. To je ona poznata predstava koju je zabranio Milan Štrljić, a onda Sanader pod pritiskom činjenice da je Hrvatska trebala proći neku fazu u procesu pristupanja Europskoj uniji, morao javno obznaniti da u Hrvatskoj nema cenzure, pa se predstava i održala. Predstava je, pak je izvedena i u Rijeci, dobila je nagradu na malim scenama, a kao neki omaž toj predstavi iskoristili smo fotografije iz Riječke i izvode te predstave na plakatu naše današnje predstave Hrvatskog glumišta. Druga je bila predstava Aleksandra Zec, koju smo radili u 3. i 4. mjesecu u Rijeci i evo nas sada. Hrvatsko glumište, tema jeste zapravo na koji se način Hrvatsko kazalište odnosilo ili nije ni na koji način odnosilo prema fašizmu ili simptomima, oblicima, pojavnostima fašizma tijekom 90. godina u Hrvatskoj. Evo, treći dio trilogije, je li ta trilogija bila planirana kad ste radili Bakhe? Znali ste da ćete raditi sve tri predstave ili ona nastala znali, u hodu? Mi smo postali svjesni da ove tri predstave čine, ja bih nazvao to anorgansku trilogiju, u trenutku kad smo negdje prekinuli suradnju sa Schneiderom i zapravo one dijele istu temu, jednu širu temu i jednu metodologiju rada i kažem, kroz tri predstave se može, te tri predstave se može pratiti neka vrsta evolucije suradnje mene i Marina, što mislim da je vidljivo i u ovome što sad radimo, a to je vođenje Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Evo, kako su glumci sve prihvatili? Rekli ste da su i oni dosta kreirali samu predstavu. Pa, publika koja je uspjela vidjeti možda prethodne dvije predstave i ovu, samo da se kratko još nadovežem na Oliverovo izlaganje i vaše pitanje, će moći prepoznat kako se neki motivi iz Bakhe i Aleksandra Zec pojavljuju u ovoj predstavi. Jedan dio glumaca koji je s nama radio, Aleksandru Zec, je s nama i u ovoj predstavi.
to su Jelena Lopatić, Tanja Smoje i Nikola Nedić. A glumci su prihvatili čitav proces rada na taj način da, evo ja sam to rekao i na pres konferenciji, mislim da trenutno nema takvog ansambla u Hrvatskoj koji je spreman toliko posvećeno, koncentrirano, provokativno, oslobođeno i sa puno svijesti o riziku takvog procesa i na ovoj tematskom političkom smislu, ali u sasvim osobnom fizičkom smislu ući u proces. Ima još takvih glumaca u našem ansamblu Hrvatske drame i mislim da možemo biti presretni da smo na čelu takvog teatra koji ima takav ansambl u drami, a ima izvrsnih umjetnika i u drugim ansamblima. Evo, spomenuli ste te biltene. Koliko ti bilteni imaju veze sa predstavom? Pa jako puno imaju veze sa predstavom. Ja bih htio reći da ova predstava je počela puno ranije, da zapravo njezini akteri su se oglašavali neargumentirano napadajući ovu predstavu od samog početka rada na njoj. A bilten smo napravili zbog toga što smo htjeli revitalizirati kazalište koje pamti, dakle nasuprot kulturi zaborava u kojoj živimo ili kulturi selektivnog sjećanja, htjeli smo pokrenuti jedan bilten koji će revitalizirati upravo kazalište koje se sjeća, koje društvo podsjeća na ono što je radilo i zašto bi trebalo preuzeti odgovornost. U slučaju hrvatskog glumišta radi se o odgovornosti za izgovorenu riječ i za različite posljedice koje je ta izgovorena riječ imala. Inače, što se tiče samog i kulturnog i ovog drugog prostora u Hrvatskoj, on je kontaminiran govorom mržnje iz 90-ih. Mi vidimo da zapravo se taj govor, ako je ikad bio igdje otišao, sad vraća na velika vrata i mislim da je naša i umjetnička i građanska dužnost da se odredimo prema tome. Inače bi se naša šutnja shvatila kao prešutno odobravanje toga što se trenutno događa u društvu. Meni je jasno da vi prozivate na odgovornost nekog koji je možda bio u nekakvoj poziciji, ali možda prozivanje glumaca. Dražen Mikulić je to jučer rekao da ste vi na početku proba pitali da li se svi slažu sa predstavom, dakle mogli su onaj ko se ne slaže napustiti predstavu, ali da li zaista mislite da je početkom 90-ih neki mladi glumac? Pa evo, ja mogu navesti primjer proslave Tuđmanovog rođendana 97. u zagrebačkom HNK, kad su manje više svi glumci koji su tamo bili zaposleni sudjelovali u toj proslavi, izuzev Božidara Bobana i Alme Price, Pero Kvrgić nije bio ni pozvan da sudjeluje u toj proslavi. Tako da mislim da oni ljudi koji su htjeli mogli su reći ne određenim stvarima. Navešću i primjer Mire Furlan, koja je vrlo jasno se odredila prema nekoj društveno-političkoj klimi 90-ih u Zagrebu. To je koštalo jedne egzistencije, morala je stvarati jednu sasvim novu egzistenciju, ali je vrlo jasno i decidirano rekla što i kako misli i o svojim kolegama i o onome što se njoj radilo u to vrijeme. Otišla je na drugi kontinent i započela cijeli život ispočetka, tako da mislim da postoje pojedinci koji pokazuju da su glumci mogli, ako su htjeli, zauzeti nekakav stav u tom vremenu. Ali, mislim, moram ispraviti netočan navod. Recite. Taj je da se ne bavimo mi u ovoj predstavi mladim, neafirmiranim glumcima 90-ih koji su eventualno... Pa ne, mislila sam na općenito odgovornost glumaca. Mi se itekako bavimo predstavnicima hrvatskog glumišta 90-ih koji su bili na pozicijama. Ali ne bavimo se njima eksplicitno, da publika ne očekuje možda naše predstave, odnosno gledatelji, da će se morati baviti nekim internim kazališnim problemima. Nema toga toliko puno. Mi se bavimo problemom fašizma u hrvatskom glumištu često i na neizravan način, u smislu izgovorene riječi. Taj dio posla odrađuje bilten i mi naprosto dozivamo u sjećanje ili upozoravamo čitatelje i one koji prate ono što se događa oko naše predstave na to što su neki vrlo istaknuti i onda i danas predstavnici hrvatskog glumišta činili i govorili. O tome smo i Oliver i ja pisali i bavili se u nekim projektima i 90-ih, tako da ništa mi ne radimo što već nismo, kad je to bilo puno veći rizik. Međutim, sada nas zanima kako provući kroz jednu kompleksnu strukturu fizičkog teatra, da tako kažem, nečeg što smo nazvali
kombinacijom sleta i slepstika, kao neka vrsta slep sleta, jedna vrsta radikalizacije turbofolka u smislu transformacije turbofolka Oliverove predstave u fašizam ili tragediju, što se može dogoditi kad se ono što postoji u turbofolku na neki način transformira i postane opasnost, a ne tulum. I glumci su dosta uspoređivali ovu predstavu sa predstavom turbofolk u smislu tog fizičkog ili... Pa ne samo u smislu fizičkog, nego i neke procedure proizvodnje scenskog materijala su slične. Samo ovo što je Marin rekao, tu postoji jedna bitna razlika. Mada turbofolk na ovim prostorima u 90-ima, ako pogledamo na koji način je zapravo participirao u Miloševićoj politici, na koji način je na određen način anestezirao javnost u Srbiji, isto tako nije nimalo bezazleno. Ovdje se zapravo promatra što se dogodi sa turbofolkom kad ode jedan korak dalje. Mislim, turbofolk je pojam koji je skovao Rambo Amadeus i on ga je proizveo neku vrstu univerzalnog označitelja, ali mi ovdje govorimo o stvarima koje su jako važne za ovo društvo i koje se sad vraćaju. Sve ovo što se zapravo u nekom političkom prostoru događa je temelji toga, temelji te netolerancije, temelji toga da određene skupine društva misle da mogu terorizirati ostatak društva, su postavljeni u 90-ima. I ja mislim da je potrebno jednom razgraditi tu bazu ovog društva i početi graditi nešto novo. Ako ni zbog čeg drugog, onda zbog naše djece koja će vjerojatno, ako negdje ne odu, morati živjeti u ovoj zemlji. Kakve su reakcije na bilten? Ima li reakcije? Pa ima, da. Mislim, prvi bilten koji je dozvao u sjećanje predstavu Ognjište u režiji Jakova Sedlara 1991. u Zagrebu je izazvao, moram reći, neku vrstu konsternacije i panike, naročito u kazališnim krugovima, naročito u onim krugovima koji su bili bliski toj vrsti kazališne ideologije. Nas je same, recimo, iznenadilo kad smo pronašli koja su imena bila vezana uz taj projekt. Znali smo, naravno, za Budakovo Ognjište u režiji Jakova Sedlara, ali recimo da je Saša Broz bila asistentica redatelja, to nismo znali, a ni danas ne možemo shvatiti kako netko ne može reći ne ili ne može shvatiti da se neke stvari ne rade. Pa makar bio i mladi neafirmiran u to vrijeme. Za razliku, recimo, od Jakova Sedlara, koji je bio neka vrsta produžene ruke HDZ-a u teatru tada, pa i desnih struja hrvatskog političkog spektra. Tako da, reakcije su vrlo zanimljive, naročito moramo priznati u Zagrebu. Vlada je jedna vrsta tenzije ili panike, ko se i kako pojavljuje u predstavi, čime se bavimo, a vidjet će onda, ako će i biti zainteresirani, oni koje muči to pitanje, da je način na koji predstava se referira na neka konkretna imena vrlo specifičan. Ja ne bih išao u detalje, otkrio bi pritom previše, ali mislim da će zapravo i onim gledateljima koji uopće nije briga o tim imenima, poput, ne znam, Zlatka Viteza, Krešimira Dolinčića, naravno Ozrana Prohića, kojeg ste predugo imali ovdje u Rijeci, Jasena Boke ili Anje Šavagović Despot, da će oni biti iznenađeni da predstavite kako funkcionira i postoji i bez njih. Kad smo kod imena, fotografija Bojana Glavaševića, ima li ona ikakve veze sa predstavom ili je to produkt nema trenutka? Onaj, fotografija Bojana Glavaševića je ono što piše iznad i ispod te fotografije, dakle iznad piše ja ne mrzim i heroja ne zločinec, i zapravo naš pokušaj da afirmiramo kulturu mira. Dakle, mi živimo u jednom društvu koje je konstituirano na glorifikaciji rata, gdje zapravo i najvažniji državni blagdani su oni u kojima su pobjede osvojene u ratu, a ne u miru. Dakle, mirna reintegracija Podunavlja se ne slavi kao državni blagdan u ovoj zemlji. I mislim da je vrlo važno u ovoj situaciji, u ovom zveckanju oružjem, postaviti se jasno i kritički spram toga.
Ali ja bih rekao još samo nešto vezano za ovu predstavu. Volio bih da svi oni ljudi koji nemaju hrabrosti na različitim portalima svoju mržnju otvoreno potpisati, dakle svi ovi bezbrojni anonimni komentatori, da dođu da pogledaju predstavu prije nego što formiraju svoje mišljenje. Ja znam da su to vjerojatno najpametniji ljudi na svijetu, ali ne bi im škodilo da prvo vide pa da onda kažu što misle o tome što su vidjeli. Evo, pitat ću samo jedno pitanje. Rekla sam da ste tu u ulozi autora predstave, ali evo 2,5 mjeseca ste, znači, u Rijeci. Prilično ste uzburkali tu Rijeku. Jesu li vas iznenadile reakcije ipak? Ono, prije smo pričali, shvaćaju li Riječani možda preozbiljno kazalište i nekakve vaše poruke koje vi šaljete? Pa ja mislim da ga shvaćaju točno onako kao što bi trebali. Shvaćaju ga kao jednu ozbiljnu instituciju ili ustanovu u segmentu kulturne produkcije. I shvaćaju da ideje koje dolaze iz tog kazališta i predstave koje će sada početi dolaziti, što god mnogi pričali o tome da se bavimo isključivo idejama i provokacijama, a da nema programa, neka pogledaju što slijedi na programu u sljedećih mjesec, dva ili tri. Trebalo bi biti jasno da kad nastupite na dužnost 1. rujna, da najprije morate 2 mjeseca pripremiti neke predstave. Riječani, dakle, i oni koji reagiraju pozitivno i oni kojima to smeta, doživljavaju kazalište kao relevantnu kulturnu i političku činjenicu. To dokazuju i naši rezultati na blagajni, da to tako kažemo, vrlo pragmatično. Nama je tijekom rujna ove godine prodaja programa, znači pretplata i predstava, porasla za 25% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. U 10. mjesecu, unatoč svim akcijama koje navodno odvlače publiku iz kazališta, 31%. Znači da Riječani znaju kako reagirati na kazalište, na, ako treba, i provokacije koje dolaze iz kazališta, i da su spremni sudjelovati u nečemu što mi nazivamo spašavanjem vlastitog kazališta, jer ono što nam je ostavila bivša uprava, ta količina duga, ono koji je bio poznat i ono koji je zatajen, je Riječko kazalište dovela do ruba opstanka. I ono će opstati isključivo zahvaljujući svojoj publici. Vas, Oliver. Pa ja mislim da je ovo savršena prilika za Rijeku da pokaže koliko je zapravo tolerantna i drugačija od ostatka Hrvatske. Meni je jedan od razloga zašto sam došao u Rijeku bio uz moj prethodni rad, minuli rad u Rijeci, i ono što je Rijeka rekla recimo na referendumu koji smo imali, referendumu za brak. To je dakle jedini veći grad u Hrvatskoj koji je jasno i odlučno rekao ne homofobiji, i nadam se da će Rijeka isto pokazati sad i u ovom narednom periodu da je tako zrela i da tolerantna kao što je to pokazala na tom referendumu. A vaše gledatelje bih pozvao da dođu na našu predstavu koja je u srijedu 19. u 19:30 u 19:30 i nakon toga su reprize, i mogu se na licu mjesta uvjeriti što smo i kako smo napravili. Mislim da je puno zanimljivije od svega ovog što mi ovako lijepo pričamo doći i pogledati tu predstavu uživo. Dakle, rekli ste, prvi dio je bio ta medijska, drugi dio je predstava, ali vjerojatno će biti treći dio. Što očekujete u trećem dijelu što se tiče reakcija? Danas neće niko ubiti, šalim se. Pa dobro, nema dilema da u predstavi postoje neke scene i neki prizori koji su potresni. Ima ih koji su šokantni, ima ih koji su provokativni. I nama je bitno samo da sve ono što u toj predstavi postoji jest sve ono zbog čega, evo, nas dvojica uopće već 20 i koliko godina radimo teatar. A kako Riječ naravno nije samo o toj predstavi kao jedinoj predstavi naše kazališta, već tjedan dana nakon premijere Hrvatskog glumišta moći će Riječani vidjeti da smo itekako spremni i sposobni i za sasvim drugu vrstu programa. Koncertni događaj sezone već 26. predstavljanje novog gosta dirigenta Vilema Tvejeva, potom veliki koncert sa Dunjom Vejzović, Đorđom Surijanom i Vlatkom Oršanić i njihovim studentima. Vidjet će da u tom kazalištu postoji ne samo naše hrvatsko glumište, nego i program za koji mogu otvoreno reći da se približava standardima znatno većim od lokalnih, regionalnih i nacionalnih.
Ja bih samo ukrao još minutu, znam da nam curi vrijeme, a ovi koji žele vidjeti likove iz naše predstave mogu ih gledati 27. na dodjeli nagrade Hrvatskog glumišta. Dakle, svi ovi ljudi o kojima mi govorimo će biti i tamo samo zadovoljno uživajući u sebi, tako da bih preporučio, mislim da je jako dobro nakon naše predstave pogledati tu emisiju i ću u direktnom prenosu vama jedne konkurentske televizije, pa je neću imenovati ovdje. Dobro, hvala vam na dolasku. Dakle, gledatelje pozivamo da u srijedu u 19.30 pogledaju zapravo sve ono o čemu smo mi sad govorili. Hvala vam još jedanput.